Hvaljen Isus i Marija. Predstavljamo vam duhovne vježbe Isusovca Patera Slavka Pavina. Ove duhovne vježbe snimljene su na Radio Mariji, a digitalno su obrađene u studiju Nova Eva. Posebno zahvaljujemo Hrvatskoj pokrajini družbe Isusove na ustupljenim materijalima. Nadamo se da će vam ovo duhovno blago u 16 nastavaka biti od koristi za rastu vjeri sedmi dio. Hvala nisi si Marija. Braćo i sestre, nastavljamo naše duhovne vježbe. Vjerujem da ste se već smirili, da ste našli takvo mjesto, položaj koji će vam najviše odgovarati, da možete sabrano pratiti Božju riječ, razmišljati o njoj, doživljavati je u svom srcu. Pomolimo se na početku gospodinu da nam dadne svjetlo i snagu svoga duha. Neizmjerno veliki i neizmjerno dobri Bože, zahvaljujemo Ti što si nam dao milost da možemo biti ovim duhovnim vježbama Hvala ti što nam stalno govoriš, što nas potičeš da primimo tvoju riječ, da dopustimo da nas tvoja riječ preobražava, da nas mijenja, da nas učini onakvima kakve nas ti želiš. Neka nam, gospodine, tvoja milost pomogne da i sada u ovom razmatranju doživimo bliskost s tobom koja se postiže tako što priznajemo pretobom svoje slabosti, svoju grešnost, što vjerujemo u Tvoju milosrdnu ljubav koja nas prihvaća i grli kao što je otac grlio izgubljenog sina. Daj, gospodine, da i mi nešto slično doživimo u ovom razmatranju. To te molimo po Kristu, gospodinu našem. Prije smo imali dva ključna razmatranja za prepoznavanje sebe, svoje nutrine. Gledali smo Isusa kako je odgajao Petra, pa smo to onda s pravom u potpunosti primijenili na sebe. Isus je Petra odabrao da bude njegov namjesnik. Isus je i nas odabrao, da budemo njegovi svjedoci u ovom svijetu u kome živimo. Isus je znao da Petar nije spreman za tako uzvišenu zadaću. Isus zna da mi nismo isto tako spremni za tako veliko divno poslanje. I zato je Isus njemu dao svjetla da vidi ono što nije dobro, što bi trebalo popraviti i nama daje svjetlo da vidimo sebe u istini koja je gorka, ali koja oslobađa. Onda smo promatrali u istom svjetlu Božje milosti i svoje srce, ono je puno zala, ono je puno grijeha, puno toga ima što nije u skladu s voljom Božjom, što treba mijenjati. Isus je to sažo u onom nabrajanju svi zala koja se nalaze u ljudskom srcu, sam Isus, dakle, kao Bog koji najbolje pozna ljudsko srce, rekao je ono što izlazi iz čovjeka, iz njegove nutrine iz ljudskog srca, to onečisti čovjeka. A iz ljudskog srca izlaze zle misli, razne vrste bluda krađe, umorstva, preljuba, lakomstva, opačine, lukavstvo, razuzdanost, zavist, psovka, oholost, bezumlje. Prije podne smo razmatrali o tome i vjerujem da smo otkrili, kao što sam spomenuo, puno osoba mi je znalo reći Patre, sve ovo što ste rekli, sve sam to pronašao u sebi. I Bogu hvala ako smo tako raspoloženi. A sada ćemo u ovom razmatranju zapravo na jedan drugi način, ljepši, pozitivni, otkriti šta se u stvari dogodilo sada kad smo tako razmatrali. Šta se dogodilo s nama? pročitat ću jednu prispodobu koju e, svi znamo možda i na pamet ali istodobno upozoravam da je sigurno nismo razumjeli do kraja ona je toliko bogata toliko opširna toliko zahvaća razna područja naše duše i naše psihe da nikada do kraja ne možemo doći poruci koja se tu krije zato eto pažljivo poslušajmo kao da prvi put u životu slušamo ovaj tekst. Svi se carinici i grešnici približavali k Isusu da ga čuju, a farizeji i književnici mrmljali. Ovaj prima grešnike i jede s njima. Tada im reče Isus ovu prispodobu. Neki čovjek imao dva sina. Mlađi od njih reče ocu, oče, daj mi dio baštine koji mi pripada. Otac im podijeli imanje. Poslije nekoliko dana, mlađi sin skupi sve svoje te krene u daleku zemlju i ondje je ras u svoje imanje, provodeći život razvratno. Kad potroši sve, nasta ljuta glad u onoj zemlji, te on počeo skudijevati. Tada ode u najam nekom čovjeku u onoj zemlji, a taj ga posla na polje da čuva svinje. Uzalud je čeznuo da bar jednom napuni trbu hljuskama od mahuna što su ih jele svinje, ali mu ih nitko nije davao. Tada dođe k sebi i reče, koliko najamnika u moga oca obiluje kruhom, a ja ovdje umirem od gladi ustaću. Poći ću svome ocu pa mu reći, oče sa griješi Bogu i tebi. Nisam više dostojan da se zovem tvojim sinom. Primi me kao jednog od svojih najamnika. Diže se i krenu svom ocu. Dok je još bio daleko, opazi ga njegov otac i sažali mu se, te poleti, pade mu oko vrata i izljubi ga a sin mu reče, oče, sagriješi Bogu i tebi, nisam više dostojan da se zovem tvojim sinom. Tada otac reče svojim slugama, brzo donesite haljinu, onu najbolju, i obucite ga. Stavite mu na ruku prsten, a na noge sandale. Dovedite ugojeno tele ga zakoljite da jedemo i da se veselimo, jer mi ovaj sin bjaše mrtav i oživije, bjaše izgubljen i nađe se i počnu se veseliti. Njegov stariji sin bijaše u polju. Kad na povratku stiže blizu kuće, te ču pjesmu i igru, dozvak sebi jednoga od slugo i upita ga što je to. Došao ti brat, odgovori. Pa tvoj otac zakla ugojeno tele što opet sina ima zdrava. On se razljuti i ne htje da uči njegov otac iziđe i poče ga moliti. Tada će on ocu. Evo ti služim tolike godine i nikada ne prekrših ni jedne tvoje zapovjedi, a ti mi nikada ne dade ni jareta da bi se mogao proveseliti sa svojim prijateljima. A kada ti se vrati taj sin tvoj, pošto je s bludnicama razasuo svoje imanje, ti mu zakle ugojeno tele. Nadu mu otac odgovori, sine, ti si uvijek sa mnom, sve je moje tvoje. Ali se ipak trebalo veseliti i radovati, jer ti ovaj brat bijaše mrtav i opet oživje, bijaše izgubljen i nađe se. Tako nam reče ova riječ Božja, to je kako što znate Luka 15. poglavlje, 11. redak i dalje. znamo prispodoba o izgubljenom sinu ja obično kažem da je to prispodoba o izgubljenim sinovima ako se već radi o izgubljenom onda bi ja vas pitao dragi slušatelji tko je izgubljen ovaj mlađi koji je napravio ludi korak pa ipak se vratio i našao se u zagrljaju očevu ili ovaj stariji koji je u tvrdoći srca odbio očevo nagovaranje i nije došao na gozbu, nije došao veseliti se što mu se brat vratio. No, kako god bilo, mi ćemo sada, prateći ovaj događaj, analizirati ga prepoznavajući u njemu sebe. To je vrlo važno, svatko od nas mora pronaći sebe. Nema smisla čitati ovu prispodobu tako lijepu, bogatu, ako nismo spremni unutra vidjeti sebe. Imamo ovdje tri osobe. U sve tri osobe se treba uživjeti. Onda ćemo izvući maksimalnu korist za sebe ono što je isus želio s ovom prispodobom vidjeli smo uh, htio je farizejima koji su bili tvrdi kruti htio ih im je reći da čovjek ne može doći bogu ako nije spreman vidjeti svoje grijehe priznati pokajati se za njih i popraviti ih to je isus htio i to nama govori kako prepoznati sebe, na primjer, u ovom prvom mlađem sinu ili mlađem bratu. Mlađi sin, očito nezadovoljan očevom ljubavlju, poželio je živjeti slobodno, pod navodnim znacima. Neovisno o ocu, biti svoj gazda, Raditi po svom srcu, kako to njemu godi, ali srcu koje je bilo podložno neurednim sklonostima. Slično kao prvi čovjek koji nije htio slušati Boga, prekršio je Božu zapovjed, jeo je sa stabla s kojega nije smio jesti. Prvi čovjek se osjetio go. Ovaj mladić, mlađi sin, Izgubio je sve svoje dostojanstvo. Ostao je bez hrane, bez poštovanja, bez ičega. To je posljedica grijeha. Kako se pronaći u mlađem sinu? Mlađi sin je tražio da im otac podijeli imanje, da dobije svoj dio baštine kada mi, kada svatko od nas, kada čovjek želi raspolagati sobom kako hoće, a ne po Božjoj namjeri, po Božjoj volji, onda je sličan ovom mlađem sinu. I mi često kažemo, daj mi dio baštine. Što to znači? Mi želimo raspolagati s dijelom baštine koji nama pripada. A što je to? Pa to je, ajde recimo, naše tijelo koje je samo naše. To je naša psiha, to je naš duh, naše biće. To su dobra materijalna koja mi imamo. To su okolnosti u kojima mi živimo, darovi koje je Bog nama dao. Sve je to dio baštine. Mi smo od jučer, ne prestanu naglašavali, od uče i ujutro, pravilo. Ako nam je Bog sve dao, sve što imamo i sve što jesmo, onda je zakon ljubavi u tome da ja vratim Bogu sve što sam primio. Dakle, sve što jesam, što imam, ja želim vratiti Bogu. Citirali smo onu divnu molitvu svetog Ignacije Lojolskog. On, kad je shvatio, da čovjek mora živjeti za Boga, za slavu Božiju, onda je izmolio molitvu, uzmi gospodine, primi su moju slobodu, pamet, razum, volju, sve što imam, sve što jesam, sve si mi ti dao, ja ti se vraćam. Raspolaži ti kako hoćeš, a meni daj samo svoju milost i svoju ljubav. I to mi je dosta. Raspolagati dijelom baštine to znači raditi po svojoj volji koja nije potaknuta milošću, koja nije prožeta ljubavlju, nego volji koja je podložna zlu, sebičnosti. Jer grijeh nije ništa drugo nego sebičnost, egocentrično kruženje oko sebe, ostvarenje sebe za sebe, egoizam svake vrste. To je grijeh. Zato je ovaj mladić slika grijeha. On je htio živjeti za sebe. Daleko od oca. Onako kako mu se prohtije. I mi kad god sve ono što imamo što jesmo, upotrebljavamo u sebičnosti. Bez želje nastojanja da proslavimo Boga, da budemo na korist bližnjemu. Kada se vrtimo samo oko sebe, onda mi ne trebamo Boga, ne trebamo mi ni bližnjega, osim ukoliko od njega imamo koristi. I mi onda na taj način mislimo ostvariti svoje biće. Mlađi sin, je skupio sve svoje i otišao u daleku zemlju. I tamo je sva svoja dobra rasuo, spiskao, živeći razvrat, živeći po svojim nagonima. Kad bi smo sada trebali položiti račun Bogu i sebi, od svih naših dijela koje smo učinili, koliko je njih u istinu bila čista ljubav, dar Bogu i bližemu. A koliko su ta dijela e, bila iz interesa? Činili smo, ali i sa željom da nešto dobijemo. Mi dakle nismo davali od sebe ono što smo imali, mi smo prodavali. Mi smo to činili, ali da dobijemo, baš kao trgovci. To nije zakon ljubavi, nego zakon trgovine. Koliko riječi smo izrekli tijekom života koje su bile zaista čista ljubav? A koliko je bilo riječi koje su bile iz sebičnosti izrečene? Bilo da budu nama u korist, bilo da smo drugoga htjeli povrijediti, oštetiti, osiromašiti, poniziti, možda čak i Boga. Naše razmišljanje, kako ono izgleda? Rekli smo prije podne, Isus je na prvom mjestu stavio da u našem srcu postoje zle misli. U našem razmišljanju koliko je mjesta za Boga, za drugoga, a koliko se mi zapravo u mislima neprestano vrtimo oko sebe. Mi smo sami sebi cilj naših misli. Ako čovjek, dakle, ono što misli, govori, čini, ako u svemu tome gleda samo sebe, on je uzeo dio svoje baštine koje njemu pripada i on je sve to u biti spiskao, potratio, upropastio. Ne pretjeravam, nije li Isus rekao tako jasno ko želi svoj život sačuvati za sebe, izgubit će ga. Izgubit će ga. Nema ništa od života. A onaj koji izgubi svoj život radi mene, to jest koji daje svoj život meni i u mojoj službi, onaj će ga spasiti. Onaj ga je već spasio. Dakle, koliko moj život stvarno vrijedi, toliko koliko je moj život bio dar ocu i braći i sestrama. Koliko je moj život upropašten. Toliko koliko sam mislio na sebe i djelovao za sebe. Da kako? Mi moramo računati i na odmore na skupljanje izgubljene energije i tako dalje. To očito nije sebičnost razboritost nam kaže da moramo da doknoniti izgubljene energije dakle moramo paziti na sebe zato isus kaže ljubi bližnjega svoga kao sebe moramo sebe voljati ne smijemo u tom smislu pretjerati pa misliti da sve što god činimo za sebe da to ne valja nego u onom smislu kad bismo mogli dati drugima i kad smo potaknuti milošću da danemo drugima, a mi nećemo to, odnosno mi se opredijelimo za sebe, onda je to grijeh. Evo danas smo dakle, svjesni toga. Ja vjerujem da smo razumijeli mlađega sina. Vjerujem da smo se na taj način prepoznali. I vjerujem da svatko od nas ima puno toga zbog čega se iskreno može pokajati pred Bogom. Posljedica ovakvog stava, ove egocentičnosti, egoizma, vrtnje oko sebe, ista je kao i kod ovoga mladića. Kad potroši sve, nasta ljuta glad u onoj zemlji, te on počeo skudijevati nije dakle imao ni one hrane koje su imale svinje. Nije ni mahuna imao. Dakle, skapavao je od gladi. Već sam usporedio sliku ovoga mladića sa prvim čovjekom. Prvi čovjek je, kad je sagriješio, opazio da je go. Go u biblijskom smislu znači prazan besmisten, besplodan bljutav život ovdje mladić kaže evo nije imao šta jesti bio je jadan poderan prezen ostavljen od sviju više su se ljudi brinuli za svinje nego za njega ovdje je posebno trebamo naglasiti isus je to očito htio da naglasimo da ga je gospodar poslao čuvati svinje za židova svinja je bila nečista životinja. Čuvati svinje to je dakle najniži posao koji čovjek može raditi. Ponižen je dakle taj čovjek bio do kraja. Ako sada to isto primijenimo na sebe, ne događa li se nešto slično gotovo isto s nama? Kad griješimo, kad smo sebični, što onda biva? prvo osjećamo se beskorisni, prazni. Naš život nam se čini besmislen. Možda se stidimo sami sebe. S druge strane, ljudi kada vide kakvi smo, onda nas procijene, kao sebičnjak, kao ljude koji su trdoglavi, koji tjeraju svoje, koji nemaju ljubavi ni za koga, koji su grubi, koji su tvrdi, koji se bahato izdižu nad druge i tako dalje. I onda nas izbjegavaju. I tada mi stvarno doživljavamo kao da one životinje bile to svinje neke druge da je njima lakše nego nama ljudima jer one barem ne znaju nisu svjesne e, svoga bitka koliko puta sam susreo ljude čiji je život bio tako prazan besplodan bezvrijedan koliko danas ljudi ima Či su životi takvi. I ljudi misle da je ta besplodnost, besmislenost, praznina, bljutavost života, da je to nekakva posljedica ne znam čega, mentaliteta, u kome živimo, situacije u kojoj živimo. Dakle, mi tražimo uzroke za takvo stanje izvana. Međutim, uvijek moramo ponavljati i sebi i drugima. Praznina, besplodnost, besmislenost, bljutavost života uvijek je znak da nismo u ljubavi, da je naš život promašen, da ne radimo ono što trebamo raditi, da se moramo okrenuti, moramo vjerovati da se svaki čovjek, ako hoće, uz pomoć Božje milosti, može okrenuti da može postati njegov život plodan, da može biti koristan i da čovjek može biti sretan. Moramo vjerovati Božjoj riječi. Čovjek koji se opredijeli za ljubav, nikad neće biti nesretan, bit će teškoća i velikih križeva, povremeno. Ali uzasve to čovjek će u svom srcu biti zadovoljan. On će znati i kad radi da je taj rad, makar i težak, koristan da oplođuje njegovu nutrinu, njegov život i čovjek je zbog toga zadovoljan. I kad trpi, kad nosi križeve, čovjek zna da su križevi vrijedni kao što je i Kristov križ bio vrijedan i tako dalje. I zbog toga praznina, besmislenost uvijek je plod ovog našeg krivog, lošeg izbora. Kako se ja povremeno doživljavam? Koje je moje najčešće raspoloženje? Je to jedan osjećaj smirene radosti? Jer nastojim živjeti za druge, za boga, za bližnjega. Ili je to jedan osjećaj nemira, nezadovoljstva, praznine, traženja smisla života. Ova prispodoba nas upućuje na pravi put. Ako želite kao da nam Kristo kaže, ako želite da izbjegnete tu prazninu bijedu, bljutavost svoga života, opredijelite se za ljubav. Dajte i daće vam se. Mjera dobra, nabijena, natresena, će se u krilo vaše, jer kakvom mjerom mjerite drugima, takvom će se mjerom mjeriti vama. Sjećam se, davno je to bilo, bio sam mlad svećenik, Jedne večeri mi dovedoše mladića. On je upao u tešku krizu, vrlo ozbiljnu krizu. Htio se ubiti. I tražio je spas, tražio je pomoć nekoga jer su ga te misle tako obuzele da nije mogao bez njih i bojao se da će stvarno učiniti to zlo. Kad mi je ispričao to svoje stanje, zamolio sam ga da mi ispriča put, životni put, kako je došlo do tog stanja. I on mi je ispričao čudnu priču. Kao mladić, mlad čovjek. Bio je jako dobar. Razmišljao je da će biti svećenik. Ali roditelji su bili protiv toga. I on se je malo pokolebao odustao je od tog puta a onda je pomislio ako već neće biti svećenik onda može živjeti kako hoće onda je stvarno živio loše i kada je napravio jedno ružno djelo jako ružno onda je doživio da je gad da nije ni za što zgadio se nad sobom ali bez vjere bez nade i onda ga je zgrabila ta misao da se ubije to jedini izlaz. I kad mi je ispričao tu priču, onda sam ga zamolio da malo zastane da razmisli. Pa sam mu rekao, čuj, evo vidiš put kako si došao do ovog stanja. Idi istim putem, ali natrag. To jest, shvatio si, tvoj život je izgubio smisao došao si do te strašne krize da se ubiješ zato jer si odlučio živjeti za sebe baš kao ovaj mladi, mlađi sin ovaj bogati sin koji je razratno živio vrati se počni živjeti u istini dobroti ljubavi i kao onako usput rekao sam mu jedan recept da se posluži njime. To je da svaki dan napravi jedno dobro dijelo. Nisam vjerovao da će me poslušati. Nakon nekog vremena susreli smo, susreli smo se onako usput, slučajno, kak se kaže. I on mi iz daleka maše rukom i kaže, pater, onaj vaš recept je predivan, promijenio mi je život. Pa nije rekao to moj recept, nego to je Kristov. Ja sam mu samo rekao, neka svaki dan dakle, učini jedno dobro dijelo. Svjesno, svaki dan, makar malo. I on je to učinio. On se dakle vratio na pravi put. I njegov život je bio preobražen. Poslije čuo sam pričao je da sam mu ja spasio život. Ma on se sam spasio, odnosno Krist koji mu je dao snage, da promijeni svoj život. U toj praznini, kao posljedici naših grijeha, pojavljuje se onda razmišljanje ili ovo kao ovaj mladić da se ubijem, to je da moj život zaista nikakva smisla nema, ili da potražim pravo rješenje. I taj mladić se sjetio oca. Kad je najdublje pao, sjetio se da je njegov otac dobar. Upravo zbog toga, dragi vjernici, braćo i sestre, mi stalno u ovim duhovnim vježbama govorimo o dobroti Božjoj, o ljubavi Božjoj. Da povjerujemo u tu divnu istinu, pa da imamo želje u istinu biti Boži do kraja. Dakle, on se sjetio oca koji je dobar, da i najamnici imaju kruha na pretek. Ta svijest da je otac dobar dala mu je snage i on je odlučio ustati i poći, vratiti se ocu, priznati mu, sagriješi hoće, pred Bogom i pred tobom. Nisam dostojan da se zovem tvojim sinom. Sjetimo se Petra, gospodin, idi od mene, ja sam čovjek grešnik. Primi me kao najamnika, daj da samo preživim jer ne mogu bez tebe. Jesam li ovo raspoloženje prepoznao prepoznala u sebi tijekom današnjega dana? Ja vjerujem da jesmo. Ako jesmo, to je jako dobar znak. Znak da nas Božja milost, Božja riječ vodi, da nas posvjetluje, da nas vraća ocu gledajmo dalje oca to je najljepša slika u ovoj prispodobi tako da ja u biti kažem da ova prispodoba nije kao što smo mi stavili pod naslov o izgubljenom sinu ili o izgubljenim sinovima nego da je to prispodoba o dobrom ocu koji je bolji od zloće svojih sinova njegov otac Opazio ga je dok je sin bio još daleko. Zašto? Pa otac je gledao u tom pravcu. Otac nije, kao da nije mogao živjeti bez njega. On je želio da mu se sin vrati. Sav je bio u mislima na sina. Gledao je u onom pravcu odakle bi mu se sin trebao vratiti. Zato ga je vidio iz daleka. Potrčao je, njemu ususet. sažalio se kad je vidio kako taj sin njegov izgleda pao mu oko vrata izgrlio ga, izljubio. Gledajte tu sliku. Bez puno razmišljanja. Ostanimo gledajući tu sliku i doživljavajući istinu da Bog sada mene grli kao što ovaj otac grli svoga izgubljenog sina. Zato jesmo uzeli ove meditacije, ova razmatanja o grijehu ne zato da se jadno osjećamo, bjedno, grozno, nego zato da se vratimo i da doživimo puninu susreta s Bogom. I kad je mlađi sin raskajano počeo pričati, eto, oče sa pred Bogom i pred tobom, nisam više dostan zvati se tvojim sinom, nije završio onu priču koju je namjeravao ispričati ocu, jer ga otac prekida. Otac sam sretan. Uopće ne sluša šta mu priča. On je sretan što vidi sina zdrava, živa i zdrava. I zato odmah govori slugama, brzo donesite haljinu. Ali ne bilo kako podotinu. Nam je pomislio je kad vide kako jadno izgleda njegov sin, nešto će mu nakon na brzinu samo staviti. Ne, onu najbolju. I obucite ga. Stavite mu na ruku prsten, znak dostojanstva da je to moj sin na noge sandale, da ga ne, ranja, ne ranjava tlo kamenito. Dovedite tele, ne bilo kakvo kljuse, ugojeno tele. Zakoljite ga da se veselimo, da jedemo, jer ovaj moj sin bijaše mrtve oživje, izgubili nađe se. Gledajmo, braćo i sestre, Oca Nebeskoga u ovoj slici, jer to Isus je ih tio. Gledajmo sebe u ovome mlađem sinu imamo pravo razmatrajući o svom grijehu o svojim grijesima danas mi smo stekli pravo raspoloženje želju da se vratimo ocu da živimo čista srca pred ocem i zato imamo pravo doživjeti ovu radost radost zagrljaja s ocem No, nažalost, ne možemo ovdje ovako vedro, divno završiti, jer moramo upozoriti još na veliku jednu opasnost, a to je ovaj stariji sin. Nećemo i ne možemo doživjeti ovaj zagrljaj s ocem ako naše srce nije slobodno, od zavisti, od ljutnje, gorčine koju je nosio u srcu stariji sin. Uživimo se zato sada u starijeg sina, ne zato da mu budemo slični kao mlađem, nego da se čuvamo zla koje je bilo u srcu starijeg sina. Da se podsjetimo, mlađi sin je otišao od oca, spiskao je sve, propastio stari sin. Ne, on je bio korektan izvana. On nije ostavio oca. On nije spiskao imanje. On je predano radio na njivi svoga oca. I šta se dogodilo? Na povratku čuje on neku pjesmu, igru, svir čudi se on, ništa ne zna. Što se to događa? I onda kako su tamo prolazile sluge, dozole jednoga i pita ga, što je to? Ovo mi mrtvo hladno, kaže, ma došao ti brat, onaj zna što je otišao. Pa tvoj otac zakla ugojno tele, što opet sina ima zdrava. Na ovu vijest koja bi trebala brata kao brata razveseliti, Kaže, stariji brat se razljuti i ne da uči. Razljutio se, ogorčio se. I to je najveće zlo što je mogao imati u srcu. Gorčinu, ljutnju, neprijateljstvo, mržnju. Vidite, braćo i sestre, ako ho želimo doći Bogu, ako hoćemo biti sigurni da nas Bog grli kao što grli ovoga mlađega sina koji je sve spiskao, dakle koji je bio grešan, bitno je da ne smijemo biti ljuti, ogorčeni ni na koga. Ne smijemo u svom srcu nositi neprijateljski stav, ni prema kome. Ljubav u našem srcu mora biti jača od svih negativnih poriva i negativnih raspoloženja kad smo ogorčeni, kad smo neprijateljski, negativistički raspoloženi prema bilo kome, mi smo tada u stvari raspoloženi tako prema Bogu. Nije li Isus rekao što god ste učinili jednome od najmanje braće, meni ste učinili. Ako sam ja neprijateljski raspoložen prema onoj osobi koja je mene povrijedila, oštetila, osiromašila, ponizila i tako dalje, što se onda događa? ja zapravo sam neprijateljski raspoložen prema tom najmanjem bratu, sestri, toj osobi, jer to je za mene najmanji brat, najmanja sestra, koji su meni najveće zlo napravili. I ako se ne oslobodim tog zla, ja ne mogu doći Bogu, jer ja se neprijateljski postavljam prema Bogu. Zato sada je važno, dok se trudimo da se nađemo u zagrljaju s Bogom, da ne dođemo Bogu zagrljaj sami. Obuhvatimo sve ljude. Ajde, da nam bude lakše, pođimo od onih najbližih, najdražih. Ali onda idimo dalje i obuhvatimo sve i one najgore, one koji su nam najteži. Sve prihvatimo. Ako tako napravimo, onda smo sigurni da ćemo se imi naći u očevu zagrljaju. Gledajmo kako otac pokušava urazumiti svoga starijeg sina. Očito da su sluge rekle ocu da njegov stariji sin tamo da je ostao, da je ljud i da ne želi doći u kuću. Njegov otac tada iziđe i poče ga moliti. Zamislite, otac tada dolazi starijem sinu i moli ga, da dođe jer otac voli mlađega ali voli starijega on ne može ni bez jednoga kako otac moli pa moli da dođe na, na tu gozbu da se veseli zajedno s drugima kako stariji sin opravdava svoju ljutnu? pa pripazimo važno je ovo tada on reče ocu Evo ti služim tolike godine i nikada ne prestupih ni jedne tvoje zapovjedi, a ti mi nikada ne dade ni jareta da bi se proveselio sa svojim prijateljima. A kada ti se vrati taj sin tvoj, pošto je s bludnicama razasuo svoje imanje, ti mu zakla ugojeno tele. Da čujemo njegovu optužbu. Kaže, služim ti tolike godine. U čemu je pogreška starijeg sina? On se ne doživljava kao sin, nego kao sluga. I to je njegovo zlo. Zato je važno i zato u ovim duhovnim ježbama naglašavamo mi smo ljubljena djeca Božja, mi nismo sluge. Ne zovem vas više slugama, kaže Isus, nego sam vas nazvao prijateljima jer sam vam priopćio sve što sam čuo od oca svoga. Drugo kaže, nikada ne prestupih ni jedne tvoje zapovjedi. On dakle nije činio iz ljubavi, nego on je izvršavao zapovjedi, jer se mora da lijepo izgleda pred ocem. Kaže, dalje, nisi mi dao ni jareta da bi se proveselio sa svojim prijateljima. I stari sin je, dakle, očekivao od oca da mu dadne nešto pa da živi jednim svojim životom izvan oca, Iz, negdje daleko od oca. I onda mu predbacuje da je, da je sada, da više voli ovoga lopova po njegovom mišljenju, ništariju mlađega sina, nego njega. Očev odgovor je vrlo jasan. Na prvi prigovor, tolike ti godine služim ima jednu riječ, sine. Zato to svatko od nas neka čuje tu riječ, sine, kćeri. Dalje, ti si uvijek sa mnom. To jest nema zapovjedanja, ako si ti sa mnom, onda ćemo se dogovarati, onda nas tjera ljubav da činimo ono što treba. Tu nema odozgo zapovjedanja, odozdo slušanja. Sve moje je tvoje ako je bog dao nama samog sebe i svoga sina sve nam je dao ali dodao je trebalo se veseliti i radovati jer ti ovaj brat bijaše mrtav ožilj i izgubljen nađe se i nama bog kaže ako hoćete danas naći se u mom zagrljaju trebate se radovati svakom bratu svakoj sestri nadići svaki neprijateljski stav tada ćemo biti sigurni da smo sada u božem zagrljaju